Zbog očekivanog povećanja prometa i ograničenog kapaciteta rada COVID centra za testiranje u Zračnoj luci Dubrovnik, upućujemo vas da brzo antigensko testiranje obavite prije dolaska u Zračnu luku. Obavijest je to koju su iz Zračne luke Dubrovnik jučer postavili na svoju Facebook stranicu. Stvar možda i ne bi bila toliko apsurdna da zbog, kako i sami kažu, očekivanog povećanja prometa, pompozno najavljeno testiranje u prostorima zračne luke nije prilagođeno, ponavljamo, očekivanom povećanju prometa. I dok se putnike moli na strpljenje i razumijevanje, iz zračne luke poručuju kako nedavno uspostavljeni punkt nikada nije bio niti zamišljen kako bi odgovarao tolikim kapacitetima. Pa konkretno kad smo mi otvarali ovaj pult, to je bila zamišljena kao jedna dodatna usluga putnicima Zračne luke Dubrovnik. Nakon nekoliko pokušaja mi smo samu tu uslugu omogućili, međutim dogodilo se već ovoga vikenda i vikenda prije izrazito velika količina ljudi koji su zatražili tu uslugu. Pa dio odgovornosti iz Zračne luke prebacuju na Zavod za javno zdravstvo. Mi smo prvo zamolili Zavod za javno zdravstvo jesu li oni zainteresirani za pružanje te usluge. Rekli su da nisu kapacitirani, nakon toga smo proveli jedan natječaj, nije bio uspješan, iza toga drugi natječaj. Kad pogledate realno sve podatke od subote u jedan sat do skroz ponedjeljka, imate na području Dubrovačko-neretvanske županije jedan jedini pult koji redovito radi antigenska testiranja. I dok punkt zračne luke radi 8 sati dnevno, onaj Zavoda za javno zdravstvo radi tek 2, a nedjeljom je, vjerovali ili ne, potpuno zatvoren. Je li zračna luka zakazala i u kojoj mjeri? Jesu li pak s druge strane epidemiološke službe i svi oni koji nude usluge testiranja odgovorili na potrebe tržišta? I je li testiranje u dovoljnoj mjeri dostupno svima? Odgovore će svakako pokazati na dolazeće vrijeme u kojem nas, ako je vjerovati najavama iz zračne luke, čeka dodatni porast stranih posjetitelja.